Krajem 90. godina prošlog stoljeća, Dabrovi su nakon niza godina ponovno naseljeni u Hrvatsku. Od tada pa do danas proširili su se diljem Hrvatske, pa tako i u Karlovačkoj županiji. Posjetili smo zanimljivu lokaciju kod Grabovca Krnjačkog u općini Krnjak. Riječ je o potoku na kojem su se nastanili Dabrovi. Ovo je pritok rijeke Radonje gdje su dom pronašli Dabrovi. Iako ih je gotovo nemoguće vidjeti danju, njihove nastambe i brane itekako su prepoznatljive. Upravo je ova lokacija jedan od najboljih primjera kako Dabrovi uređuju svoje stanište. Ovdje imaju jedno od ovako najslikovitijih svojih staništa koje su se uredili i prilagodili za svoj život. Još jedna dobra stvar ovdje što je to prirodno stanište. Procjena je kako na ovom lokalitetu žive dvije obitelji Dabrova koje se sastoje od 6-8 jedinki. One su napravile 17 brana po kojima je moguće vidjeti sjajne graditeljske sposobnosti ovih glodavaca. Ukupno smo ovdje evidentirali 17 brana, od toga su 4 veće, jedna je viša koja je na samom potoku i 3 ove duže i ova koja je iza nas ima ukupno 75 metara dužine i u nju je ugrađeno preko 20 kubnih metara materijala, dakle prilični materijal, granje i blato. Brane su sve nepropusne, dakle samo voda se samo preliva preko krune te brane. Sve to Dabrovi su napravili u posljednjih 10 godina kada je po prvi put viđen Dabar na ovom staništu. Inače u Hrvatsku su Dabrovi dopremljeni iz Njemačke prije 25 godina te su se od tada proširili Hrvatskom. Nerijetko znaju stvarati i probleme lokalnom stanovništvu. Zadnje 3 godine najveći zapravo problem stvaraju brane. Tako da imamo na puno mjesta i evo, kolege iz vodoprivrede se često žale, odnosno dobijaju upite i zahtjeve od ljudi da se maknu brane s obzirom da su potopljene neki poljski putevi, da su potopljeni prolazi ispod, odnosno jezera su ispod prometnica. Za sada se Dabrom lovno ne gospodari, no brigu o njemu bez obzira na to vode lovci. On ne spada u vrste s kojima direktno lovno gospodarimo, ali samo svojom prisutnošću nam povećava tu bioraznolikost u lovištu, obogaćuje nam stanište i trudimo se, naravno osiguravajući mir za druge životinjske vrste, osigurati mir za Dabra. Inače, Dabrovi su u Hrvatskoj bili do druge polovice 19. stoljeća, stoga je dobro da su vraćeni u prirodna i očuvana staništa za Dabra, jer je on sastavni dio toga prostora. Oni svojim branama zaustavljaju eroziju tla i tok vode, što kroz desetke godina dovodi do stvaranja plodnih livada. U velikoj mjeri sa svojim branama pomaže brojnim drugim vrstama flore i faune, od ptica močvarica preko riba pa do ovih sitnih organizama koje žive u tim vodenim ekosustavima, isto tako za mnoge biljne vrste, jer zapravo to su najugroženija staništa u Europi, vodena i močvarna staništa. U tijeku je i provedba projekta Life Beaver, kojemu je cilj bolje upoznavanje Dabra, njegovog načina života i staništa. Cilj je ukazati na suživot s Dabrom te njegovim optimalnim gospodarenjem, kako bi ova životinja bila na korist, a ne na štetu ljudima i prirodi.